Riječ je o jednom problemu s kojim sam se dok sam bio predsjednik gradskog vijeća, a i prije toga kao vijećnik, više puta susretao, a to je osvajanje prostora od strane investitora i zatvaranje pristupa plažama lokalnom stanovništvu i njihovim gostima. Svi smo već više puta čuli o takozvanom tjeranju kupača sa šugamanima i to je nešto čemu treba stati na kraj. Kao kandidat za zamjenika župana ispred akcije Mladih i Unije Kvarnera mogu čvrsto i jasno reći da ćemo promijeniti takvu praksu. Ono što ćemo svakako napraviti, to su nenajavljene i redovite kontrole i inspekcije, popularno rečeno da se poštuju pravila na plažama. Plaže ne smiju biti nikome zapriječene, nikoga se ne može tjerati, nema zaključavanja portuna, nema žardinjera slučajno ostavljenih na ulazu na plažu. Dakle, to će stati. Spustit ćemo odlučivanje o koncesijama na lokalnu razinu. Znači da se gradonačelnici poput gradonačelnika Dujmića ne mogu skrivati iza županije i reći da je županija dala koncesiju nekom investitoru. Dakle, surađivat ćemo s lokalnom vlasti, ali ćemo omogućiti da odgovornost bude na lokalnoj razini gdje birači, kupači znaju kome se mogu obratiti ako ih netko tjera sa plaže. I svakako u svim koncesijama koje će se dodjeljivati bit će jasno nacrtano gdje je onih minimalnih 30% gdje mogu doći ručnici. To su malene i jednostavne stvari koju sadašnja županijska vlast, sadašnja gradska vlast svjesno zanemaruju i odbijaju primijeniti. Svi smo svjesni problema nedostatka kupališnih površina u Opatiji. Ljeti na njih nastaje strašan pritisak i znamo i zbog čega. Zbog s jedne strane davanja plaža u koncesiju, s druge strane prekomjerne betonske izgradnje, pretvaranja poslovnih prostora u apartmane, a posljedično i sezonske stanove, zbog čega zapravo naši sugrađani ostaju bez plažnih površina. Danas se svi busaju kako će urediti Slatinu, no prije 2 godine je županija htjela recimo plažu Ičiće dati u koncesiju, na što je gradonačelnik na odlasku Dujmić reagirao ponudom Slatine u zamjenu. Jedini koji su se glasno kroz medije i javnu raspravu usprotivili takvom raspletu događaja za Slatinu bila je akcija Mladih Opatija. Ono što mora biti jasno je da plaže moraju ostati gradske i moraju ostati za građane. Za građane i njihove goste. Osim toga, kupališta zaslužuju jedno sveobuhvatno promišljenje, jedno sasvim drugačije rješenje. Ove ad hoc betonizacija grota su isto ne dolaze u obzir. Dakle, postoje jako dobra arhitektonska rješenja kako omogućiti veće plaže, a da se naš identitet Lungomara grote uopće ne naruši. No da se vratimo na Slatinu, kao buduća gradonačelnica Opatije, ono što mogu obećati za Slatinu i isto tako za plažu Ičiće je jedna sasvim novi pristup plažama kroz međunarodne arhitektonske natječaje i savjetovanje i suradnju s građanima. Dakle, mi recimo Slatinu moramo dobiti najbolju moguću, najraskošniju moguću, onako da zadržava neke elemente tradicionalne arhitekture, pod time naravno podrazumijeva austrougarsku notu ove plaže, a isto tako da plaža odgovara modernim današnjim zahtjevima. Plažu treba urediti na način da joj se u potpunosti poveže sa pančerom, sa trgom u pozadini, sa zelenim površinama. Dakle, cijeli jedan širi prostor zahtijeva novi pristup i renovaciju, a sama Slatina mora postati mjesto za kupanje građana, ne samo kupanje, za kupljenje građana, za uživanje građana. Ona mora vrvjeti od života, mora biti obogaćena sportskim, rekreativnim sadržajima, ugodnim nekakvim kucima za mlade gdje će oni htjeti do recimo kasniju noć slušati laganu glazbu i na način da im budu dostupne, da njihovim budžetima takva mjesta budu dostupna. Osim toga, trebaju obogatiti i sadržajima za najmanje
a i jedan kutak, jedan mali omeđeni dio ostaviti i za obitelji s ljubicima. Svakako osobe s invaliditetom moraju dobiti odgovarajuće liftove, pristupe i parkirna mjesta. Budući da od ove godine sudjelujem u radu vijeća za dodjelu koncesijskih odobrenja na području grada Opatije, htio bih nešto reći i na tu tematiku. Naime, koncesijska odobrenja treba gledati kao nekakvo privremeno rješenje, a pravo rješenje bilo bi da koncesije pređu u nadležnost grada i da grad određuje uvjete i postavlja pravila kako će se dodjeljivati koncesije i što će koncesionar trebati ispuniti u tom odnosu. Također to bi bilo dobro rješenje zato što bi osiguralo jednu stabilnost i samim koncesionarima, a ne da se svake godine natječu tko će prvi predati prijavu na Bajakovu.